Pozdrav svima! Danas zadatak promijeniti svječice Peugeot 308 1.4, nova svječica. Svječice se nalaze ispod ovog poklopca kojeg prvo moramo skinuti, a to ćemo uraditi na sljedeći način. Znači, pričvršćeno je sa dva šrafa i to je bit T30. Jednostavno otpustimo. Drugi. Skinemo jedan šraf. Drugi. I uzmemo odvijač. I vidite ovdje dole ima 4 kao na zakačke koje jednostavno malo pritisnemo i to ide van. Eto. Evo. I poklopac je vani. Maknemo ga. Znači, svječice se nalaze ovdje, ispod ovih instalacija i ispod je bobina, a ispod bobine je svječica, znači skroz unutra u glavi. Skidamo instalaciju i jednostavno moramo povući i iščupati bobinu. Ona ide malo teže, ali evo, malo i van je. Ovo je bobina. Stavimo ovdje. Pazite da ne pomiješate. Vadite jednu po jednu, stavite novu svječicu, vratite nazad, idete na drugu. Znači, ključ za svječice malo je kod ovih autiju specifičan. 14 mm. Uzet ćemo dugi nastavak, račnu i ubaciti unutra. Otpustili smo. Evo stare svječice. Sad pogledajte razliku između nove i stare. Znači, staro smo skinuli sa ključa, unutra ključa je gumica koja primi svječicu da nam ne ispadne van. Stavimo novu i unutra oprezno osjetit ćete kada primi navoj. Znači, polako je zašrafite. Ako bude kakvih, znači ako ne primi dobro navoj, nemojte na silu, odvrnite i ponovno da se ne ošteti navoj, jer ako se ošteti navoj to je već problem. Treba složiti novi navoj, a to nije baš jednostavno. Znači, stavili smo svječicu i samo dotegnemo
rukom koliko ide i onda samo iščupamo van ključ, odložimo, vraćamo bobinu, ima ovdje zarez gdje ovaj sjedne unutra da ne okrenete krivo. Sjela je na mjesto, instalaciju, to je to. I ponovite za ostale 3 svjećice, isti postupak. Zaboravio pokazati svjećice ovdje u rupi, znači skroz dole. Evo, zamijenili smo svjećice, ovdje su stare, nove su u autu. Gledajte koliko je to potrošeno. Sad nam još samo preostaje da vratimo ovaj poklopac na mjesto. Znači morat ćemo ovako, stavimo na ove zakačke dolje. Tako da sjedne. Evo. Sve 4 zakačke su sjele. Pritisnemo dolje. Vratimo one vike. 2 komada. I jednostavno zašrafimo. Tako. Evo. To je to. Idemo sad upalimo auto. I eto, sve ok. Auto radi, normalno pali. Još jedan put. Evo. To je to, to bi bilo to. Hvala vam što ste odgledali ovaj klip do kraja. Pretplatite se, lajkajte, šerajte i vidimo se uskoro opet u novom klipu. Hvala, bok!